Vlada je već povećala, kao što sam rekao, određene naknade, konkretno osobnu invalidninu, uklonila cenzus, što je izrazito bitno jer na kraju krajeva praktički sve udruge osoba s invaliditetom su tražile isto i povećanje i uklanjanje cenzusa, tome smo udovoljili i zaista očekujemo, ako govorimo o cijelom ovom setu zakona, da smo postigli jedan pravilan balans s obzirom na naše mogućnosti. Moram istaknuti da samo u 2022. godine više od 500 milijuna kuna više će temeljem ove reforme biti odvojeno za naše građane, za one najranjivije skupine. Povećali smo zajamčenu minimalnu naknadu, također reorganizacija sustava će se dogoditi u sljedećoj godini, odnosno u ovoj tekućoj godini, i očekujemo zaista da smo postigli jedan dobar i kvalitetan rezultat uz ovih 7 zakona koje ste vi spomenuli. Ranije smo već donijeli 3 nacionalna plana koji su također bili integrativni dio ove reforme i očekujem da će i korisnici koji su nam prvi u fokusu, ali i zaposlenici dugoročno i srednjoročno biti vrlo zadovoljni svim postignutim rezultatima.